Evo, sjedimo na istoj strani, ali ne slažem se sa kolegicom Dragić ni sa kolegom Kotlarom. Ja sam kao oporbeni vijećnik za ponovno imenovanje gospodina Renata Švornića za ravnatelja Hrvatskog narodnog kazališta, ali uz uvjet ili nekako moja neka inicijativa da se na ulazu u kazalište postavi jedna kamena ploča po uzoru na potpredsjednika vlade Tolušića, koji to radi sad vrlo učestalo i to je u trendu, i smatram da je to nekako kulturno uzdizanje grada Zadra i da na tekstu piše: ovu spomen ploču u znak sjećanja povodom ponovnog imenovanja ravnatelja Hrvatskog narodnog kazališta Zadar, gospodina Renata Švornića, diplomiranog ekonomista, podiže grad Zadar na prijedlog Gradskog vijeća grada Zadra, Zadar, 29. siječnja 2019.